Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Kao što ste to vjerojatno već i navikli od ekipe Bujice, i večeras u studiju 4 Osječke televizije za svih 9 televizija koje nas prenose imamo uistinu ekskluzivnog gosta. Jedino je nama pristao dati intervju, iako su ga mnoge televizije u zadnjih tjedan dana zvale i zvale. S nama u studiju 4 je dakle gospodin Milijan Brkić, glavni tajnik Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Brkić, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i svim gledateljima Osječke televizije i svih 9 televizija koje nas prate. Evo, nećemo kao što je to običaj odmah krenuti sa prilogom, nego ćemo prvo večeras prokomentirati dva možda najaktualnija događaja dana. A vi ste, evo, i kao praktički drugi čovjek stranke itekako pozvani da to komentirate. Danas je u Sisku uhićena članica predsjedništva SDP-a i Sisačko-moslavačka županica Marina Lovrić-Merzel. Premijer Milanović to je komentirao na vrlo čudnovat način. Između ostaloga, u jednoj rečenici rekao da vjeruje svojim suradnicima Marini Lovrić i Željku Sabi. A nadalje, komentirajući uhićenje županice, rekao je da je ovo jedan novi, znakoviti pristup državnog odvjetništva. Kako vi, eto, i kao oporbeni političar, ali i kao svojedobno dužnosnik, i to visoki dužnosnik policije, komentirate ovakve izjave premijera Milanovića? Ispravit ću vas na početku. Dakle, ja nisam drugi čovjek stranke, ja sam glavni tajnik stranke. Dakle, stranka ima svoju hijerarhiju predsjednika, zamjenika predsjednika i potpredsjednike. Dakle, ja sam glavni tajnik stranke, ali što se tiče konkretno ovog vašeg pitanja, nisam od onih koji žele kupiti i skupljati političke poene na ovakvim događanjima, na ovakvim situacijama. Dakle, svi oni postupci koji su u tijeku, bilo istražni, bilo u fazi predistražni, bilo u istražnoj fazi, ne želim ih komentirati. To je u sferi policije, odnosno državnog odvjetništva, ali na političkoj razini znakovit je ta izjava gospodina premijera Milanovića, gdje je kazao da je ovo jedan novi kriterij, jedan novi pristup državnog odvjetništva. Ne znam što je htio kazati tom svojom izjavom. Da li je možda htio kazati da do sada državno odvjetništvo je selektivno provodilo zakon, pa se nisu dirali oni za koje postoji osnovana sumnja da su počinili određena kaznena djela sa lijeve opcije, odnosno iz Kukuriku opcije, nego samo oni koji su na desnoj opciji ili ne, to bi trebalo pitati njega, ali znakovita je ta njegova rečenica i znakovita je ta izjava i mislim da premijer sa svoje razine i sa svoje pozicije ne bi se trebao na bilo koji način ni formalno ni neformalno miješati u bilo kakve i predistražne i istražne postupke koji su u tijeku. Što kažete na ovu njegovu izjavu? Portal Indeks je to čak istaknuo i u naslov. Vjerujem suradnicima Marini Lovrić i Željku Sabi. Pa gledajte, to je očito jedan netransparentan pristup. To je očito pristup premijera koji prigodno daje izjave ovisno o situaciji, ovisno o trenutku. Kada su u pitanju, nazovimo nekakve istrage u koju su uključeni dužnosnici nekih drugih opcija političkih, onda se sruči sva sila lijevih političara, lijevog predznaka i da ne govorimo o režimskim medijima koji stvaraju te afere. A kad su u pitanju dužnosnici SDP-a, onda za njega ti slučajevi ne postoje. Onda on vjeruje svojim suradnicima, onda nema potrebe za nikakvim ostavkama, onda nema potrebe za bilo kakvim očitovanjima itd. itd. Dakle, jasno je, evidentno je i hrvatskoj javnosti da premijer Milanović, kada su u pitanju njegovi, da tako kažem, onda nema komentara, svima vjeruje, ne postoje slučajevi, a kada su u pitanju neki drugi, onda se koriste režimski mediji, kao što sam kazao na početku, i da se isproduciraju afere u koje u biti pozadina je sasvim drugačija. Interesantno je, a to ističe često i predsjednik vaše stranke, gospodin Karamarko, u javnim istupima, HDZ se riješio, da tako kažemo,
nevaljalaca iz vlastitih redova, a sadašnja kukuriku vlast, a naročito SDP kao glavna poluga te vlasti, kao da vrvi tim nevaljalcima. Nisu tu samo Marina Lovrić i Željko Sabo. I afere je imao i ministar Jakovina. Afera se dogodila i sa HŽ Kargom. Afere su se događale i u resoru ministra Linića. Zapravo postoji li jedan ministar u vladi Zorana Milanovića? Vidimo čak i u ministarstvu turizma aferu sa smjenom direktorice turističke zajednice. Dakle, da ne nabrajam, a na te nepravilnosti ukazuju čak i njihovi koalicijski partneri. Spomenut ćemo sad Damira Kajina koji je ukazivao na doslovce, kako on to kaže, kriminal Ivana Jakovčića koji je za to nagrađen četvrtim mjestom na listi za Europski parlament. Što se to događa zapravo sa vladajućom koalicijom i koliko su oni duboko ogrezli u nešto što bi moglo se zvati korupcija i kriminal? Pa ne bi ja u startu ljude nazivao bilo kojoj stranci nevaljalcima. Ja bi te ljude nazvao onima koji poštuju pozitivno zakonske propise Republike Hrvatske i oni koji su se malo zaigrali pa to ne poštuju. Stvar je institucija države da odrade svoj posao, ali da taj posao institucije države rade transparentno, pošteno, pravedno i da nema selektivnog pristupa. Ova činjenica i ove sve afere koje ste vi nabrojali u ovom svom pitanju meni govore o tome da itekako u Kukuriku koaliciji, odnosno u aktualnoj vladajućoj koaliciji, itekako ima afera, itekako ima oni koji su se malo zaigrali, itekako ima onih koji su se malo počeli čudno ponašati s obzirom da su došli na vlast. I itekako ima oni koji se nisu snašli i u svojoj nekompetenciji i neznanju. Počeli su poduzimati nekakve korake i nekakve radnje koje nisu usklađene sa pozitivno pravnim propisima Republike Hrvatske. Dakle, činjenica je da je aktualna koalicijska vlast, na kraju krajeva i sami ste spomenuli i gospodina premijera i gospodina Kajina, da su oni nevjerodostojni. S jedne strane pričaju jedno, a s druge strane, kad se tako nešto dogodi u njihovim redovima, onda zatvaraju oči na time, onda govore da je za sve u ovoj državi, za sve probleme koji su stvoreni u ovoj državi, da je kriv HDZ ili dužnosnici HDZ-a. Kao što vidimo, HDZ nije na vlasti već 2 godine. Kao što vidimo, HDZ ne može utjecati na nikakve procese u ovoj državi u onom smislu represivnih istraga, procesa koji se odvijaju i u pravosuđu, u odvjetništvu i u policiji. Pa evo vidimo da, iako HDZ nije na vlasti, da se polako otvara afera za aferom, polako se provode istrage, otvaraju se istrage, sudski procesi. Doduše, znali su vas već i medijski napadati da upravo vi i predsjednik vaše stranke Karamarko kroz neke kanale zapravo dirigirate dijelom tog represivnog sustava. Što kažete na te optužbe? Ma, mislim da su to neosnovane optužbe. Dakle, ljudi koji rade u tom sustavu i policije, sigurnosnih službi i odvjetništva su, ja duboko vjerujem i uvjeren sam u to da su profesionalci. Velika većina njih i jednostavno ne može ih politika na bilo koji način zloupotrebljavati, niti ova aktualna, niti ona bivša, ali je činjenica da određeni dužnosnici unutar tih sustava koji upravljaju tim sustavima, da jednostavno pokušavaju sustav zloupotrijebiti za unutar političke obračune, a ne bave se svojim poslom za koji su plaćeni i koji su nominalno zaduženi. Interesantna je šutnja oko Marine Lovrić-Merzel, predsjednika Josipovića. Njegove izjave su poprilično diplomatske, iako se zna da su oni u izvrsnim, čak i privatnim odnosima. Koliko ova afera može biti neugodna i za samog predsjednika države, tim više što ako gledamo medije stječe se dojam o njegovoj nedodirljivosti, iako su i ovdje u Bujici gostovali ljudi poput Gordana Malića i drugih komentatora koji su otkrili cijeli niz afera predsjednika Republike. Pa vi se sjećate kampanje gospodina predsjednika Josipovića kad je govorio o pravednosti, o pravdi za sve. Mislim da je on, čim je pobjedio na predsjedničkim izborima, odstupio od tog svog slogana. Sami ste kazali da je on u više navrata bio gost Marini Merzel, ali nažalost predsjednik države, gospodin Josipović, se ne bavi svojim poslom kojim bi trebao se baviti, nego on se bavi svojom popularnošću, da li je popularan kao Mao Tse-tung 1000% ili malo manje. Jednostavno ispada da je on
najpopularniji političar, da je on sve moguć, da on sve rješava, a u biti ne bavi se svojim poslom. Ja sam jednom prilikom kazao da se predsjednik Josipović bavi, igra skrivača. Kad su nekakvi problemi na političkoj sceni, kad su problemi u hrvatskoj državi, onda se predsjednik Josipović sakrije. Nema komentara, nema nikakvih aktivnosti. Kad bi trebao sazvati izvanrednu, odnosno inicirati sazivanje izvanredne sjednice vlade zbog situacije u društvu, zbog gospodarskog pada, zbog velikog broja nezaposlenih, zbog velikog broja odlaska mladih ljudi iz Hrvatske, zbog nepostojanja perspektive, nepostojanja budućnosti mladih ljudi i mladih obitelji, onda gospodin predsjednik šuti jer ne želi se sukobiti sa aktualnom vlasti, odnosno sa Kukuriku koalicijom, jer će mu sutra na izborima za predsjednika oni koristiti kao oni koji će ga podržati na izborima. Žalosno je da na takav način obnaša svoju funkciju i žalosno je što se ne bavi svojim poslom kojim bi se trebao baviti. Žalosno je što otvoreno ne progovori o aktualnim problemima koje tište hrvatskog čovjeka, hrvatskog seljaka, hrvatskog gospodarstvenika, hrvatsku mladež i sve ostale strukture društva koje su ugrožene, nego jednostavno se bavi samo svojim imidžom, jednostavno se samo bavi time tko će biti njegov nasljednik na sljedećim izborima predsjedničkim koji će biti krajem ove godine. Još druga tema dana je, su zapravo presude specijalnog suda u Beogradu u slučaju Sretena Jocića i ekipe. Je li vas iznenadila oslobađajuća presuda za takozvanog Jocu Amsterdama? Pa ja, kao što sam kazao u početku, ne želim komentirati aktualne sudske procese. Na kraju krajeva, to je nepravomoćna presuda. Dobro, ovo je u drugoj državi. Ja sam u to vrijeme kad se taj slučaj dogodio, ubojstvo gospodina Pukanića i gospodina Franića, radio u sigurnosnom sustavu Republike Hrvatske i znam da je tada bila intenzivna međunarodna suradnja policija i odvjetništva i pravosuđa na ciljem rješavanja tog ubojstva, odnosno tog atentata. I da je hrvatska policija dobro odradila svoj posao dokazuje i činjenica da su svi oni počinitelji neposredni i organizatori procesuirani i osuđeni. Ono što je ostala nepoznanica, ono što je ostala enigma i hrvatskoj policiji i hrvatskom pravosuđu i policiji Republike Srbije i Republike Crne Gore, a to je neposredni naručitelj. Određene indicije, određeni splet okolnosti, određeni splet indicija je ukazivao u jednom smjeru. Sud će dati svoj pravolijek, tako da ne bih htio komentirati nepravomoćne sudske presude. Željko Milovanović 40 godina, Milenko Kuzmanović 5 godina, a neki su iz činjenice da Joca Amsterdam je proglašen da nije kriv, zapravo iščitali da možda naručitelji nisu u Srbiji, da su možda i u Hrvatskoj. Pa to sad što bi bilo, kad bi bilo, može biti jedno i drugo, ali mislim da nije sad u ovoj situaciji zahvalno bilo šta komentirati, s obzirom na nepostojanje uvida u cijeli spis. Opet vam govorim, da bi se neke stvari mogle procesuirati, mora biti materijalni dokaz i mora biti zatvoren krug indicija oko određenih osoba, određenih okolnosti, tako da ne bih zaista želio komentirati. Ali dajte mi reći, bili ste onda na funkciji, kako je to izgledalo kad ste hapsili ove što su digli Pukanića u zrak? Vi ste, zapravo to je bila jedna blitzkrieg akcija, moglo bi se reći. To ljude zanima. Dakle, niz policijskih aktivnosti je bilo nakon konkretnog tog nesretnog događaja, što se tiče policijskih izvida, prikrivenih mjera, radnji. I jedna od mjera, jedna od aktivnosti koje je policija tada provodila, doprinijela je tome da smo dobili jednu dojavu, jednu informaciju da neposredni počinitelji tog događaja, odnosno organizatori tog nemilog događaja, namjeravaju napustiti Republiku Hrvatsku. Aktivirane su sve službe, aktivirana je specijalna policija, tajna pratnja i u konačnici to rezultiralo uhićenjem tih osoba pored graničnog prijelaza Bajakovo. Neki kritičari sigurnosnog sustava su onda kritizirali kako su uopće ubojice mogle biti tako dugo u centru Zagrebu, a kako su mogli živjeti blizu stana i bivšeg predsjednika Stipe Mesića. Jesu li to bili sigurnosni propusti ili je to zapravo sve demantirano tom akcijom koja je zapravo rezultirala uhićenjem? Gledajte, kod nas u našoj zemlji svi znaju najbolje raditi tuđi posao. I većinom ti kritičari nikad nisu radili ništa što se tiče sigurnosnog
posla sigurnosnog aspekta, bilo policije, bilo sigurnosnih službi, a činjenica da je policija dobro odradila svoj posao i sigurnosne službe nakon samog nemilog događaja je to da su oni privedeni i procesuirani u konačnici na osnovu tih dokaza i prikupljenih svih materijalnih i nematerijalnih dokaza i osuđeni. A da li je moglo biti prije prevenirano na jedan drugi način, jednostavno ne može policija niti sigurnosne službe, nigdje u svijetu ne postoji pojam apsolutne sigurnosti. Ne možete vi sa policijskim aparatom ili obavještenim ili sigurnosnim aparatom sterilno prekriti cijeli prostor i sterilno staviti pod nadzor sve osobe za koje postoje određene informacije, za koje postoje određene indicije da su počinili kaznena djela, da su recidivisti i da kasnije u konačnici oni možebitno mogu počiniti još nekakva kaznena djela. Dakle, ne postoji apsolutna sigurnost u svijetu. Svi ti kritičari u većini slučajeva su osobe koje nikad nisu imali doticaja sa radom u sigurnosnom sustavu Republike Hrvatske, ali ono po onom narodnoj najbolje znaju raditi tuđi posao, a dokaz da nisu u pravu su sve aktivnosti koje policija i sigurnosne službe kasnije provele i na kraju u konačnici dovele do uhićenja, procesuiranja i osude neposrednih počinitelja, odnosno organizatora tog teškog ubojstva. Iz istih krugova plasirana je svojedobno i informacija o možebitnim prijetnjama Jose Amsterdama i bivšem ministru unutarnjih poslova Hrvatske, vašem sadašnjem predsjedniku, gospodinu Tomislavu Karamarku. Koliko su zapravo te prijetnje ozbiljne? Pa ja mogu kazati u onom dijelu kad sam ja bio dio sigurnosnog sustava da su te prijetnje bile ozbiljne, da su bile utemeljene i argumentirane, da su dolazile od istaknutih pripadnika podzemlja srpskog, bilo crnogorskog, i zbog toga je sigurnosna služba, odnosno SOA i policija na temelju sigurnosne prosudbe i odredile zaštitu tadašnjem ministru unutarnjih poslova, a sada predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice. Idemo sad na drugi dio priče. Idemo vidjeti prilog kojeg su pripremile naše kolege na čelu sa Ivanom Kraljevićem. Ako ja na bilo koji način budem smetao HDZ-u na njegovom putu uspjeha, na njegovom putu povratka na vlast, odnosno na putu povratka upravljanja ponovno Hrvatskom državom, Milijan Brkić sigurno neće biti smetnja. Idemo pričekati, znači pravu istinu, ako Upravni sud potvrdi ovo što je ova ad hoc komisija na tom višoj policijskoj, odnosno visokoj policijskoj školi zaključila. Ministar unutarnjih poslova je u koordinaciji sa glavnim državnim odvjetnikom pokušao nešto učiniti protiv gospodina Milijana Brkića. Nije mogao ništa učiniti jer kaznenog djela u konkretnom slučaju nema. Puno je kontroverzije oko ovih zaključaka jer nisu svi članovi ni glasali za ovakvu odluku. Dakle, to je dekan navodno sam i uz potporu još jednog glasa napravio. Ako je tko kriv, onda je to mentor i povjerenstvo koje je to dobilo, ali je krenula vrlo velika politička fertutma protiv gospodina Brkića. S obzirom da su neki zagonetno nestali sa te liste od tih indiciranih, dakle, s tog indiciranog popisa, dosta je tu kontroverzije i konfuzije. Prema tome, na meni je da pričekam odluku Upravnog suda. Budite sigurni i sa Milijanom Brkićom i bez Milijana Brkića HDZ ide ka pobjedi na svim budućim izborima. Ja predugo poznam gospodina Brkića. Znate, da bi on bio jednostavno na neki način žrtvan i odbačen zbog nečeg što nije čisto. Potencirajući aferu s diplomskim radom glavnog tajnika HDZ-a Milijana Brkića, mediji odani SDP-u učinili su zapravo medvjeđu uslugu Zoranu Milanoviću i njegovoj ekipi. Milanović je prvo optužio Brkića da je lažirao diplomu, što nije istina. U slučaju gospodina Brkića nema nikakve materijalne koristi, ali ono što valja reći da i što jest bitno, da diplomski rad nije ispit iz cijelog znanja koje kandidat daje, već iz određenog područja, a to područje mu određuje koje će on obraditi, određuje mu tko? Određuje mu profesor, mentor i o tome odlučuje povjerenstvo. Dakle, diplomski rad moramo biti načistu do kraja. Nije nikakav znanstveni rad, on ne mora donijeti, dakle, nikakvu novu znanstvenu tezu da bi kandidat prošao, da tako kažem, i dobio diplomu, već je dovoljno da je on napisan i odobren od strane mentora. Dakle, ako bi se radilo
o nečijoj odgovornosti, onda to može biti samo mentor i povjerenstvo koje je taj rad odobrilo. Kandidat, u ovom slučaju gospodin Milijan Brkić, sa tim nema apsolutno nikakove veze. Interes javnosti sada bi se mogao preusmjeriti i na članove Kukuriku vlade sa sumnjivom znanstvenom reputacijom. Prva se na udaru naša potpredsjednica iz redova HNS-a Vesna Pusić. Ja već dugo govorim o određenim sumnjivim okolnostima u pogledu ministrice vanjskih poslova i prve potpredsjednice vlade gospođe Vesne Pusić u pogledu njezinog školovanja. O tome nema niti riječi od nje. Željko Olujić ima značajne primjedbe i na znanstvene karijere glavnih ideologa ljevice. U pitanje dovodi reputaciju Ive Goldsteina. To je čovjek koji je upisao, dobro me slušajte, postdiplomski studij na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a da nije prije toga završio dodiplomski studij. To je samo po sebi dovodi u pitanje sve njegove kasnije kategorije, odnosno radnje koje je poduzimao, dakle, i u pogledu magistarskog rada i doktorskog rada. Ministar pomorstva, prometa i veza Siniša Hajdaš-Dončić doktorirao je na temu klastera u turizmu na Ekonomskom fakultetu u Splitu, na kojem je bivši dekan njegov kolega iz vlade i stranke ministar gospodarstva Branko Grčić. Hajdaš-Dončić je doktorirao 2012. kada je već bio ministar, a Grčićev fakultet se inače u znanstvenim krugovima smatra pravo malom radionicom za doktorske i magisterijske radove trenutačnih vlastodržaca. To je provjerena činjenica, to se vrlo lako može utvrditi pogledom u arhivu. U napadima na glavnog tajnika HDZ-a prije svih prednjači ministar znanosti Željko Jovanović, a dobro upućeni tvrde da je itekako upitan način na koji je upravo on stekao svoje znanstveno zvanje. Jovanović je doktorirao na Medicinskom fakultetu u Osijeku, iako je diplomu i magisterij stekao u Rijeci. Podaci o temi Jovanovićeve doktorske disertacije i članovima povjerenstava pred kojima je istu branio pod misterioznim su okolnostima uklonjeni sa stranica Osječkog medicinskog fakulteta, a javna je tajna da upravo Jovanovićevo ministarstvo financira mnoge projekte fakulteta i profesora koji su odlučivali o ministrovoj znanstvenoj tituli. Ne slušam previše gospodina Jovanovića, ne želim se spuštati na njegovu razinu komunikacije, on ima nekakav problem sa samim sobom, ali nek mu Bog da zdravlje i sreće. I Milanovićev ponajbolji prijatelj unutar vlade, Ante Kotromanović, nije bio baš neki student. Srednju školu jedva je završio, a diplomirao je na Zagrebačkom fakultetu političkih znanosti, svega 2 tjedna prije nego što je postao ministar. Dobro upućeni u Lepušićevoj tvrde da bi otkrića oko njegovog diplomskog rada mogla biti vrlo pikantna. Danas uhićena članica predsjedništva Milanovićeve stranke Marina Lovrić-Mercel diplomirala je pod čudnim okolnostima na Prometnom fakultetu u Zagrebu, a javno je već izjavljivala da se ne sjeća čak niti teme svog diplomskog rada. Dodajmo ovome što smo vidjeli u prilogu, gospodine Brkić, i izjavu bivšeg osobnog prijatelja i političkog saveznika svojedobno vukovarskog gradonačelnika Željka Sabe, mislim da je riječ o gospodinu Ivici Žulju, koji je doveo u pitanju i Sabinu diplomu teologa. Riječ je o diplomi opet iz Osijeka. Kako eto komentirate ovu činjenicu da su oni uprli prstom na vas, proglasili su vas praktički kriminalcem, čak je i premijer rekao da ste lažirali diplomu, što nije istina, jer jedino što je upitno jeste li ili niste prepisali dio diplomskog rada. I sami znate da je završni specijalistički rad prilikom studiranja nakon odslušanih svih predmeta, nakon položenih svih ispita, samo jedan kamenčić u mozaiku studija, i nakon svih odslušanih predmeta, nakon svih položenih ispita, ja sam bio među 5 najboljih studenata u svojoj generaciji na fakultetu, prionio sam i izradi svog specijalističkog završnog rada. Završni rad sam izradio temeljem uputa i temeljem materijala koje sam dobio od mentora. Koliko se sjećam, više puta sam ih dorađivao, vraćao, odnosno davao mentoru koji mi je vraćao uz dodatne upute. Pred povjerenstvom tročlanim sam polagao. Tada niti mentor, niti povjerenstvo tročlano u kojem je čak i bio današnji dekan Visoke policijske škole, odnosno Policijske akademije, gospodin Joško Vukosav, ni na jedan način mi nisu dali do znanja, niti na jedan način mi nisu signalizirali da bi to mogao biti diplomski rad upitne kvalitete ili na bilo koji način problematičnog sadržaja. Dakle, tada sam položio i na kraju sam dobio diplomu
niti sam diplomu falsificirao kao što gospodin premijer to u meni imputira. Dakle, diploma je potpuno legalna, potpuno legitimno izdana od strane Visoke policijske škole i to. Ali sve što sam rekao do sada o konkretnom ovom slučaju, dakle, ne bih se htio ponavljati, ali je činjenica da je puno čudnih spleta okolnosti dovelo do ove, nazovimo je, afere. Činjenica je da je se kao krenulo nekakvoj digitalizaciji arhive, pa koliko znam, vidim, nigdje nema javno dostupno, niti na internet stranicama digitalizirane ti diplomski radovi. S druge strane, činjenica da je se vršio pritisak od strane dužnosnika Ministarstva unutarnjih poslova, od gospodina Ranka Ostojića, od gospodina Dominića, aktualnog ravnatelja policije, od gospodina Bertine, aktualnog načelnika Policijskog nacionalnog ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, prema profesorima i prema članovima povjerenstva, odnosno komisije koje je imenovao ministar, odnosno dekan, temeljem nenadležne odluke ministra unutarnjih poslova. I činjenica da nisu svi članovi povjerenstva htjeli potpisati na kraju krajeva to izvješće, i po jako čudnim okolnostima je cijela ta priča plasirana. Na kraju krajeva vidjeli ste i medijsku pripremu prije godinu i nešto dana cijelog tog slučaja, da prvo mediji saznaju o toj cijeloj priči, a ja sam odluku o poništenju mog diplomskog rada, odnosno poništenju moje diplome, dobio prije nepunih 10 dana. Dakle, dobio sam tu odluku, angažirao sam odvjetnika, ići ću u smjeru tužbe u Upravnom sudu, i hvala Bogu, u ovoj državi postoje institucije iznad ovih ispolitiziranih institucija o kojima sam do sada govorio, dakle, policiji, odnosno, nažalost, i Policijskoj akademiji, jer tamo su i časni profesori i velika većina ljudi požrtvovno radi svoj posao za jako male plaće. Puno mojih kolega policajaca je završilo te Policijsku akademiju, i na ovaj način se baca jedna ljaga na kompletnu policiju, na kompletan policijski sustav i na sve one koji su završili časnu i poštenu Policijsku akademiju. Dakle, zatražit ću zaštitu pred Upravnim sudom i nadam se pravolijeku da će ta odluka nelegalna i nelegitimna Policijske akademije biti poništena. Ono što se nije provuklo u javnosti do sada, ja ću eto reći otvoreno, zapravo ja ne želim relativizirati stvar, ali ispada sada da treba popljuvati sve one koji su bili u ratu, koji su možda malo kasnije završili škole jer su imali preča posla, morali su braniti Hrvatsku, a neki drugi koji nisu bili u ratu, neću sad reći da su dezerteri, ali nisu bili u ratu, oni su u vrijeme dok ste se vi smrzavali po Velebitu učili i engleski i druge jezike po svijetu, imali vremena za studiranje. Sjećam se na Fakultetu političkih znanosti, kada bi došao kakav dečko u uniformi, došao jedan iz Požege u uniformi specijalne policije, njega su tamo neki profesori, opet kažem čast onima drugima, ali neki su ismijavali te ljude u uniformama kada bi dolazili polagati ispite, što oni ovdje traže. Je li ovo zapravo, možemo kroz ovaj vaš slučaj gledati zapravo jedan odnos sadašnje političke vrhuške prema ljudima koji su branili ovu zemlju i koji bi sad trebali biti isključeni iz društva, iz politike, zapravo kao, evo, poslužili ste nam jednokratno i sad nam više ne trebate? Pa donekle bi se mogao složiti s vama, i nažalost stiče se takav dojam i takva je percepcija da jednostavno da se želi stigmatizirati sve hrvatske branitelje koji su danas na neodređenim političkim funkcijama. Ali isto tako, ja od svog sudjelovanja u Domovinskom ratu ne bih htio praviti nikakvu priču. To je bio to su bile moje emocije, moja ljubav, moj zov domovine, moj odgovor prema pozivu pokojnog predsjednika gospodina Tuđmana. Ne samo mene, nego tisuće i tisuće mladih ljudi, istinskih domoljuba, dragovoljaca koji su u to vrijeme odazvali pozivu predsjednika Tuđmana za obranu i stvaranje neovisne hrvatske države. Ali je isto tako činjenica da je puno hrvatskih branitelja nakon završetka Domovinskog rata, nažalost, otišlo u jednom krivom smjeru. Po meni je tu pomalo kriva i država, jer nažalost nije usmjerila hrvatske branitelje koji su puni iskustva, puni znanja, puni energije, puni volje, puni domoljublja i želje za očuvanjem novostvorene hrvatske države. Zašto ih nije usmjerila na prekvalifikacije, na određene, zašto ih nije usmjerila na određena radna mjesta gdje bi
bili u nadzornim odborima, upravnim vijećima. Možda zato jer onda nema mjesta za one druge. I mislim da je to u jednu ruku ciljano rađeno, a danas, nažalost, svaki onaj koji se, usudio bi se kazati, drzne baviti javnim poslom, a pripadnike hrvatskih branitelja, nažalost, doživljava ovakve napade, ali budimo iskreni, budimo otvoreni da ovdje se ne govori o meni. Ovdje se govori o glavnom tajniku HDZ-a. Ovo je napad koji je usmjeren na HDZ. Ovo je napad koji, u kojem sam ja samo sredstvo preko kojeg se želi naštetiti HDZ-u. Dakle, da Milijan Brkić radi neki drugi posao, odnosno da ja radim neki drugi posao, sigurno do ovakvih afera ne bi došlo, niti bi došlo do digitalizacije arhive na Policijskoj akademiji. A kako komentirate ova otkrića koja smo donijeli u prilogu? Ja moram reći da sam razgovarao i sa Krunislavom Olujićem i sa profesorom Slavenom Leticom, dakle ljudima koji su liberalne orijentacije. Moji izvor nisu samo desničari. Dakle, razgovarao sam i s nekoliko lijevih komentatora, sa gospodinom Denisom Kuljišem koji mi je komentirao neke stvari oko gospođe Vesne Pusić. Kruno Olujić oko Željka Jovanovića, neka otkrića. Dakle, ovo su vrlo ozbiljne optužbe, da ne govorimo o Sabi kojeg sam također citirao, čijeg sam zapravo političkog oponenta Žulja citirao. Kako komentirate to da oni sad vas napadaju za ovo, a oni itekako imaju putra na glavi? Jel Milanović znao za sve ovo? Kako je, ne znam, Hajdaš Dončić kod Grčića doktorirao? Pa gledajte, ja nemam podatke. Kad kažem podatke, dakle provjerenu informaciju o ovim slučajima iz vašeg priloga. Ali imamo mi. Činjenica je da sam i ja došao do nekih informacija da postoje takve nekakve sumnje na diplomske radove, na postdiplomske radove, na magisterije, na doktorate. Ali ne bi sad ovom prilikom htio na bilo koji način spuštati se na tu razinu. Mislim da političari koji rade u službi naroda, koji bi se trebali žrtvovati kao pojedinci za opće dobro i svojim načinom rada, svojim odnosom, svojim pristupom, svojim stilom, svojim izričajem, svojim govorom, svojim načinom i verbalne i neverbalne komunikacije, moraju odavati jednu dozu ozbiljnosti, jednu dozu ili pristojnosti, jednu dozu kulturnog ophođenja i mislim da se ne možemo spuštati na tu razinu nekakvih drugačijih priča i nekakvih drugačijih odnosa. Tako da ne bi na bilo koji način želio sad komentirati te slučajeve, niti bi se želio spuštati na razinu kao što gospodin Jovanović komentira konkretno ovu moju aferu, da je tako nazovem. Bilo bi zanimljivo čuti kako bi recimo Stazić, Jovanović, pa i sam Milanović, da je Željko Sabo negdje drugdje, da je recimo HDZ-u, kako bi onda oni komentirali recimo otkriće da su mažnjavali lovu djeci od sladoleda i sebi kupovali Viagru. Mislim, možemo reći da to je ispod razine, ali oni su to radili. Evo, ja vas sad pitam, sad evo, tu bi mogli doći do više zaključaka o dužnosnicima SDP-a. Zašto im treba Viagra i tak dalje i tak dalje. Ali nećemo sad o tome, nego ćemo o tome da su krali od djece da bi kupovali Viagru. I to ću 100 puta do izbora ponavljati. To su zaista monstruozne optužbe, odnosno monstruozne informacije, ako se zaista to i dogodilo. Istraga će pokazati da li je, ali informacije govore da je zaista to išlo u tom smjeru. Ali spomenuli ste kako bi Stazić, kako bi Jovanović, kako bi oni reagirali. Gospodin Stazić govori o sebi, rekao sam malo prije da mi političari koji radimo javni posao s ciljem općeg dobra i žrtvovanja pojedinca za opće dobro, svojim načinom rada, djelovanja i govora moramo zadržati jednu razinu ljudske komunikacije i ljudskog pristupa. Gospodin Stazić svojim ljetovanjem za 7 kuna govori što misli o ovoj državi, što misli o njenim institucijama, što misli o građanima koji su ga izabrali, a s druge strane i gospodin Jovanović na ovakav način komunikacije verbalne govori i o svom intelektualnoj i o svojoj intelektualnoj razini i o ljudskoj razini. Na kraju krajeva, znate i sami, nas od mali nogu u obitelji i u crkvi učili da moramo biti pristojni, da moramo biti kulturni, da oprostimo svima, da ne moramo vraćati ako nas neko i udari, ono, ima ona biblijska kod tebe kamenom, ti njega kruhom. Ja ću se zadržati na toj razini i ne bih želio na takav način vraćati, jer ako budemo vraćali svi na takav način, ako se budemo spuštali svi na tu razinu, postavlja se pitanje kuda ovo društvo ide, kakvu poruku šaljemo mladim ljudima,
koji je posao političara i na kojoj razini političari moraju komunicirati sa građanima i međusobno u toj komunikaciji političkoj. Postoji politička utakmica, postoji politički ring gdje mi možemo izmjenjivati udarce, ali mislim da u javnosti nema potrebe za ovakvim načinom komunikacije, za ovakvom niskom razinom komunikacije, a i moj način komunikacije i njihov govori i o meni samome i o mojim ljudskim kvalitetama i intelektualnim kvalitetama, a isto tako i o njima samima kao što i oni rade. Često spominjete mlade ljude, mladim ljudima uglavnom ne treba Viagra, no dobro, ovoga, to je poruka SDP-u. Idemo sad vidjeti što suborci Milijana Brkića kažu o sadašnjem glavnom tajniku HDZ-a. Za to smo pitali generala Damira Krstičevića, komodora Ivicu Tolića i satnika Stiva Culeja. Krešo. Reći. Kreni, para ga. Evo ga. Idemo. Pa prije svega želim istaknuti da Milijana Brkića cijenim kao hrvatskog branitelja, domoljuba, koji je zajedno sa svima nama od prvih dana agresije stao u obranu Hrvatske. Znači onda kad je Hrvatskoj bilo najteže, na prvoj crti sa puškom u ruci, nije kalkulira, bio je tada hrabar kao i ostali hrvatski branitelji. Sjećam ga se kao šutljivoga, više bih rekao hladnog momka, koji uvijek negdje sa strane sjedio i promatrao cijelu situaciju, uvijek nešto zapisivao. Ali se sjećam isto tako da je uživao jako veliko povjerenje svih svojih suboraca, kao i pokojnog predsjednika Franje Tuđmana, koji je njemu povjerio mnoge hrvatske mlade živote da on odlučuje o njima. Sa svojom postrojbom prošao je sva ratišta na prostoru Republike Hrvatske, svoj posao je radio časno i odgovorno. Milijan Brkić uživa veliki ugled među nama i Milijan Brkić je njima jako veliki problem. Kada danas vidimo krize koje se dešavaju u svijetu, možda neki ljudi bi mogli više cijeniti što znači spremnost boriti se za svoju Hrvatsku, odnosno za svoju zemlju i bori se za svoj teritorij i za svoj narod. U hrvatskim braniteljima je ogroman potencijal, ogromna snaga i da sva razvijena demokratska država, društva, koristi te ljude, jer ti ljudi, posebno koji su radili, da li u sigurnosno-obavještajnom sustavu, da li u obrambenom sustavu, da li u policijskom sustavu, imaju ogromno znanje, iskustvo, odgovornost, oni znaju menadžirati, oni znaju voditi ljude, oni znaju razvijati ljude, oni znaju voditi te procese, oni znaju stvoriti pozitivno, poslovno ili bilo kakvo drugo okruženje. Mi iz rata imamo samo krvave ožiljke koje dan danas ne možemo sanirati, pošto su nam rane otvorene, a ovi koji su trenutno aktualni na vlasti, u te rane iste nam uvijek dosoljavaju, tako da ne mogu nam nikako ni zacijeliti. Mislim da je možda najbolja slika kako Milijana opisati je to što je on 2001. godine nakon rata vratio svoju policijsku značku kada je vidio da postoji mogućnost da se specijalna policija pošalje na hrvatski narod. Tim činom on se praktički odrekao svoje karijere, on se odrekao i svoje egzistencije. To može samo netko koji ima čvrst karakter, koji ima visoke moralne vrijednosti i to govori o čovjeku. Onaj koji je isplanirao napad na Milijana Brkića jako je dobro isplanirao i ja mogu u ovom trenutku čestitati jer dobro su pozicionirali i prepoznali svoj problem, jer je Milijan Brkić neprikosnoveni borac kojega oni ne mogu zaplašiti, koji oni ne mogu nikako poljuljati, njegovu vjeru, samopouzdanje i u pobjedu i njegov utjecaj na šire mase hrvatske braniteljske populacije. A za mene je Milijan Brkić dokazani vrhunski operativac, profesionalac, dobar prijatelj. On je u svakom slučaju vrijednost Hrvatske demokratske zajednice kao hrvatski branitelj. Gospodin Milijan Brkić i gospodin Tomislav Karamarko su jedini koji su uspjeli snaći snage, bez obzira na sve podvale, podmetanje i zataškivanja, da ponovo sa mrtve točke pokrenu slučaj istrage za zločine u Borovu Selu, te su došli do određenih rezultata. Ti rezultati su vidljivi u presudama koje su donešene protiv zločinaca koje su tada toga dana poubijali naše redarstvenike i ovim putem ja im se samo mogu zahvaliti za to što su učinili za svoje policajce. On je uvijek preuzimao inicijativu,
poštovno i predano ispunjavao i najsloženije zadaće. Iz toga mogu samo zaključiti da nije bilo Milijana Brkića, istinskog heroja Domovinskog rata i ljudi sličnih njemu, da mi ne bismo danas uživali ovu našu Hrvatsku u kojoj neke uživaju, a neki ne, nažalost. Evo, čuli smo tri vaša ratna druga. Naši novinari nisu ih pitali, ali ja sam vas već dugo to htio i privatno pitati. Pitat ću vas sad pred cijelom javnošću, jer sam vidio ovaj naslov priloga gdje piše Suborci o Vasi. Odakle vam taj nadimak Vaso? Dakle, nadimak Vaso je ratni nadimak, ratno kodno ime. Kao pripadnik specijalne policije, odnosno ja i moji suborci, smo u određene akcije izvodili iza neprijateljskih linija kada smo se preslačili u neprijateljske odore i kao takvi smo imali nadimke srpskog predznaka, tako je meni eto ostao Vaso i većina ljudi me danas i moji suboraca zove Vaso. A kako vaši u Ljubuškom reagiraju? To je ipak onako malo žešći hrvatski kraj. Ja imam puno gledatelja u Ljubuškom, možda malo više na Širokom Brijegu, ali kako Hrvati tamo kad dođete, jel vas i oni zovu Vaso? Pa oni me ne zovu Vaso, oni me zovu Milijan, ali kad neko i kaže Vaso, onda oni pitaju jel to onaj naš Vaso. Ako kažu da je naš Vaso, onda to s odobravanjem. Ali inače, oni me uvijek zovu po imenu i prezimenu. Dobro. Sad, evo, opet da se vratimo na ove, nažalost, ozbiljne teme. Iako i ovo nije neozbiljno. Sad kad sam vidio Stiva Culeja, sjetio sam se nečeg. Proganja ga Ostojićeva policija, moram ih tako zvati, u Vukovaru. Zbog ploča, ćirilice. Privodili su ga ni krivog ni dužnog, on osobno nije skinuo ni jednu ploču. Nakon toga događa se vama ova takozvana afera sa diplomskim radom. Danas na naslovnici znakovito opet jednih novina iz sustava Milanoviću prijateljskog EPH vidimo napad na gospodina Josipa Klema, šefa udruge specijalaca, koji je bio i glavni organizator većine prosvjeda za naše generale, pa i onog fantastičnog dočeka generala Gotovine i Markača. Ja nisam teoretičar zavjere, ali radi li to Ranko Ostojić o glavi ključnim osobama specijalne policije, nekadašnje Tuđmanove, kao najelitnije hrvatske ratničke postrojbe? Culej specijalac, Brkić specijalac, Klem specijalac. Postavlja se pitanje ko je sljedeći na udaru? Pa ima ona poznata izreka našeg blaženika Stepinca. Možete nam uzeti sve, možete nas napadati svim oružjima, možete nam svih medijima napadati, ali ne možete nam uzeti srce, ne možete nam uzeti dušu, ne možete nam uzeti vjeru. Tako i ovaj pokušaj sotoniziranja istaknuti pripadnika braniteljske populacije od strane aktualne vladajuće koalicije neće proći, neće uspjeti. Dakle, gospodin Culej je jedan od prvih dragovoljaca Domovinskog rata. Njegov brat je poginuo u sukobu u Borovu Selu. Dakle, činjenica je ovo što gospodin Culej kaže da je, kad je gospodin Karamarko bio ministar, ja sam tada bio zamjenik ravnatelja, da je pokrenuta reaktivirana istraga oko slučaja Borovo Selo i da su ponovno jedno drugo svjetlo bačeno i otkrivene su neki novi dokazi, neke nove okolnosti pomoću kojih je procesuiran i određeni broj osoba koje su tada sudjelovali u tom monstruoznom zločinu. Bez obzira na te njihove pokušaje, mislim da neće uspjeti u braniteljskoj populaciji na bilo koji način unijeti nered, na bilo koji način sotonizirati istaknute pripadnike braniteljske populacije, jer to su ljudi koji su 90. godine išli sa emocijama, išli sa srcem, išli su sa ljubavlju, ne tražeći ništa. Samo su željeli samostalnu, neovisnu Hrvatsku, samo su željeli ono što su slušali od svojih očeva, od svojih didova i pradidova, za razliku od onih, odnosno od onih pretaga ovih sada koji su na vlasti, kojima se Hrvatska država dogodila, koji su 25.6.1991. godine napustili Hrvatski sabor kad se izglasavala neovisnost Hrvatske države. Postavlja se pitanje da li je ova država, odnosno da li je naša država, da li je naša Hrvatska zaista njima majka ili je njima maćeha, da li su oni nju htjeli i željeli ili je ona njima neželjeno čedo. Kako komentirate ovaj selektivni pristup? Stječe se dojam da na hrvatskim braniteljima Ostojićeva policija
trenira strogoću, a s druge strane kada se recimo u Borovu selu puca u znak proslave pobjede Aleksandra Vučića na izborima u Srbiji, ne rade se premetačine kuća, ne oduzimaju se Srbima, a pouzdano se zna da svaka srpska kuća u Podunavlju i dalje ima oružje, međutim njima se ne rade pretresi. Hrvatskim braniteljima, kako čujem iz Vukovara, itekako se rade pretresi. Dovoljno vam je samo da istaknete plakat sa Darkom Pajčićem i odmah će vam policija pokucati na vrata. Ako nije istina, demantirajte me. Na početku našeg intervjua kazao sam da zakon mora vrijediti za sve isto, da pozitivno pravni propisi moraju vrijediti za sve isto i da institucije države moraju prema svakoj osobi postupati na jednak način, bez obzira o kome se radi. Nažalost, stiče se dojam da prema hrvatskim braniteljima kao da se namjerno provocira reakcija hrvatskih branitelja, da se namjerno sila diže na jednu višu razinu, da se podignu tenzije hrvatskih branitelja jer su jako osjetljivi s obzirom na sve ono što su prošli, sva ona stradanja koja su hrvatski branitelji prošli i naravno očekivana je reakcija hrvatskih branitelja i namjerno se to radi na način da se ta reakcija izazove i onda da se prikaže, evo vidite kakvi su hrvatski branitelji, na kraju krajeva i protuzakonito i pod okriljem noći uvođenje dvojezičnih natpisa u Vukovaru je pokušaj prikazivanja branitelja kao jedne divlje horde, kao nekakvih neandertalaca za ostalih crnokošuljaša koji jednostavno ne žele dobro ovoj državi. Zamislite s kojim tezama se ide da su oni koji su stvarali hrvatsku državu, oni koji su ginuli za hrvatsku državu, oni koji su dali dijelove tijela, koji su dali svoje najbliže, svoje prijatelje, svoju braću, suborce, oni na kraju ispadaju destruktivni faktor u ovoj državi samo zato što se ne provode zakoni ove države i što se zakoni provode selektivno ili što se dira u rane koje još nisu zarasle. Kad kažem rane, mislim na protuzakonito uvođenje dvojezičnih natpisa u Vukovar pod okriljem noći, za što nije bilo nikakvog uporišta, niti zakonskog, niti bilo kakve potrebe. Što će biti sutra? Dođe li HDZ na vlast? Evo, vi ćete vjerojatno tada u sigurnosnom, možda policijskom sustavu imati vrlo visoku dužnost. Što možete reći evo sada pred kamerama uživo obitelji i sinu poginulog hrvatskog branitelja, vašeg kolega policajca Igora Gilje? Hoće li Igor Gilja biti, ne znam, za 2 godine vraćen na posao? Pa gledajte, HDZ se ozbiljno priprema za preuzimanje odgovornosti za upravljanje hrvatskom državom. Nažalost, aktualna koalicija koja je sada na vlasti 2 godine prije nego što je došla na vlast je znala da vlast dobiva u ruke. Nažalost, došli su nepripremljeni, došli su sa lažnim planom 21, došli su sa nesposobnim, nekompetentnim ljudima. Jedino što su napravili su da su instalirali svoje partijske poslušnike i taj luksuz si HDZ ne može više dozvoliti. I s druge strane, hrvatskom narodu i hrvatskoj državi je dosta više afera, aferica, dosta je više ovakvih medijskih napada, konstrukcija. Hrvatskom narodu su potrebna radna mjesta, hrvatskom narodu je potreban dostojanstveni život, hrvatskom čovjeku je potreban mir i dostojanstvo, hrvatskom čovjeku, pogotovo mladim ljudima i mladim obiteljima, potrebno je prilika da rade, prilika da zarađuju. Hoće li ponovo tu priliku dobiti Igor Gilja? To sam vas pitao, ako dođete na vlast. Sigurno će HDZ, odnosno oni koji budu, kad HDZ dođe na vlast, obnašali određene funkcije itekako razmotriti taj slučaj gospodina Gilje i sigurno će gospodin Gilja ponovno imati mogućnost da kvalitetno radi, da kvalitetno obnaša posao i da nosi ponosnu odoru hrvatskog policajca. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, onda nam ostaje još 15 minuta vrlo zanimljivih pitanja.
opet još jedno pitanje vezano uz Vukovar, ali uz policijsko postupanje. Ovaj puta neću spominjati Pajčića, već smo ga spominjali danas. Spomenut ću vodene topove i snajperiste na krovovima. Snajperisti na krovovima pratili su posjet premijera Milanovića Vukovaru na one pregovore sa stožerom, a vodeni topovi dočekali su 100.000 Hrvata koji su 18.11. došli priključiti se koloni Vukovarske Hrvatske. Kako je to vlast koja mora na jednu takvu svetu obljetnicu narod dočekivati vodenim topovima, a sebe štititi od tog istog naroda snajperistima na krovovima? Pa evo, ja sam radio u sigurnosnom sustavu izvjesni broj godina i mislim da je potpuno neprimjereno koristiti takva sredstva prisile i potpuno neprimjereno angažirati pripadnike specijalne policije, odnosno snajperiste, za takvo jedno javno okupljanje. Donekle mogu razumjeti dislociranje vodenih topova iz Zagreba, odnosno iz Osijeka u Vukovar, u slučaju, ne daj Bože, nekakvih nereda prilikom tog okupljanja. To donekle mogu razumjeti, iako baš ni to nije primjereno, ali svakako i nikako nije primjereno i mislim da oni koji su prosudbe radili, mislim da oni koji su angažirali te snage tih momaka i specijalne policije, odnosno snajperista koji moraju raditi svoj posao, mislim da su skroz krivi potez i skroz krivu odluku donijeli kad su angažirali specijalce. Postavlja se pitanje kakva je poruka hrvatskim građanima, postavlja se pitanje kakva je poruka Hrvaticama i Hrvatima i svima onima koji su došli u Vukovar slaviti, odnosno obilježiti žrtvu Vukovara. Postavlja se pitanje da li hrvatska vlast želi pucati na hrvatski narod. U slučaju nečega mislim da je potpuno neprimjereno i mislim da i oni koji su donijeli takvu odluku da danas da razmišljaju o tome, mislim da bi donijeli sasvim drugačiju odluku. To vas nisam slučajno pitao. Pitao sam vas to zbog one vaše poznate epizode koja se dogodila kada je narod u znak potpore generalu Mirku Norcu demonstrirao na Splitskoj rivi. Tada vas je, čini mi se, ministar Šime Lučin u dogovoru sa ondašnjim predsjednikom Stipom Mesićem poslao, dakle, kao šefa specijalaca na taj isti narod. Vi ste vratili značku i niste htjeli ići na svoj narod. Možete mi, eto, malo sad s ove vremenske distance ispričati o čemu se tu zapravo radilo, što se sve zbivalo tada i u vašoj glavi i u okruženju? Dakle, koliko se sjećam, to je bila 2001. godina. Bile su blokade prometnica, između ostalih bila je blokada prometnice i u Sinju, u centru Sinja. Ja sam tada bio zapovjednik specijalne postrojbe Alfa iz Zagreba i dobili smo zapovjed od svojih nadređenih da pod okriljem noći odemo u Sinj i da probijemo te barikade na silu. Nakon primanja zapovjedi održao sam sastanak sa svojim suradnicima. Procijenili smo da u tom trenutku nije dobro i nije mudro ići sa specijalnim postrojbama i sa silom na taj okupljeni narod, prvenstveno iz razloga što se radilo o mirnom prosvjedu, što je postojao alternativni pravac, propuštala su se hitna kola, nije bilo nereda, nije bilo nikakvih narušavanja reda i mira. I s druge strane, jedna važna činjenica, na tim barikadama, ako ih tako možemo nazvati, na tim blokadama su bile obitelji poginulih djelatnika, bile su majke s očevima, bile su supruge poginulih naših suboraca sa djecom, bili su invalidi Domovinskog rata. Sama pojava Alfi iz Zagreba u Sinju mislim da bi još doprinilo nalijevanju ulja na vatre i da bi došlo do štetnih i nesagledivih posljedica. Tada sam donio odluku da to nije mudro. Zamolio sam svoje nadređene da ne idemo silom na narod, nego da ako treba pregovarat ćemo 5 dana. 5 dana, bitno da se ne poduzima ništa na silu. Oni su odlučili da se ide na silu. Ja sam rekao da u tu aktivnost ja ne želim ići. Ostavio sam svoju značku i službeni pištolj, razdužio se. Tada su moji suborci iz moje postrojbe isto tako u znak solidarnosti sa mnom to napravili. Hvala Bogu, nitko od njih nije nastradao. Ja sam otišao tada nakon tog događaja iz sustava. Ono što sam sretan, što su tada dužnosnici policijski, gospodin Ranko Ostojić koji je tada bio ravnatelj policije i Šime Lučin koji je bio ministar i tadašnja aktualna vlada, ipak poslušali
jer se to brzo pročulo među specijalcima i drugi, vjerujte da mi da su dobili istu takvu zapovijed da ne bi išli. Ma možda nisu imali s kim ići kad su im svi okrenuli leđa. To neću sad špekulirati o tome, ali je činjenica da su, hvala Bogu, poslušali taj naš prijedlog i pregovarali su s ljudima i nakon dva dana svi su se maknuli sa barikada bez ikakvih štetnih posljedica i mislim da je to najveći uspjeh cijele te priče. Ja ću se kao pojedinac naći, nisam na kraju krajeva niti želio raditi u policiji, splet okolnosti životni me doveo u policiju. Išao sam u elektrotehničku školu, završio u Zagrebu, dakle 90. godina sam se uključio, odnosno 91. sam se uključio u policiju, tako da nije to moje zanimanje. Na kraju krajeva nitko od nas nije rođen da cijeli život radi jedan posao. Ali u određenim trenucima u životu dođete do jedne crte preko koje ako pređete onda to više niste vi. Ja sam tada došao do te crte i jednostavno sam rekao sebi ja preko ove crte ne idem. Po cijenu svega, moji suborci su kazali da sam riskirao i svoj posao i svoju karijeru i obitelj i sve, ali jednostavno tada sam odlučio tako i danas bi odlučio isto da su bili da dođe takva neka situacija. Kad se dogodio zapravo ovaj sudski epilog slučaja Grubori, oni su vas čak i optužili na neki način, barem dio medija, da ste na sličan način pomagali svojim suborcima. Znam da sad ne možete, sad ćete reći ne mogu ja to komentirati, ali dajte mi recite što se tu dogodilo. Poznat je onaj vaš odgovor Bajiću. Pa gledajte, to je isto bila jedan pokušaj konstrukcije, jedan stvaranje jedne afere. Sjećate se da je bila topnička priprema, da tako kažem, medijska, par dana prije u centralnim dnevnicima, dva dana zaredom Brkić odao podatke. Ja mogu slobodno reći, na kraju krajeva je to javan podatak. Dakle, ja tada kao zamjenik ravnatelja Hrvatske policije sam sudjelovao u tim aktivnostima. To su moji suborci, to su moji prijatelji koji se ja nikad neću odreći, ali isto tako radio sam svoj posao. Svoj posao sam radio temeljem uputa i naloga usmenih i pismenih državnog odvjetnika, odnosno gospodina Bajića u to vrijeme i niti jednu jedinu aktivnost nisam napravio bez dogovora sa glavnim državnim odvjetnikom gospodinom Bajićem. Na kraju krajeva da sam sve radio u skladu sa zakonom i u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, da nisam počinio nikakvo kazneno djelo, da nisam prekršio ni jedan propis, niti akt, niti policijski, niti državno odvjetnički, je dokaz da je gospodin Bajić nakon mog svjedočenja dva sata nakon toga izdao priopćenje da sam radio sve u okviru zakona i da nema nikakvih elemenata za bilo kakvo pokretanje postupka, odnosno istrage za počinjenje kaznenog djela. I ono što je još zanimljivo iz vaše karijere, to je slučaj Paravinja. Taj zlikovac koji je ubio onu nesretnu djevojku je upravo vama priznao cijeli događaj. Kako je to izgledalo? Pa gledajte, sad možete reći. Kad je taj nesretni događaj se dogodio i kad je ta nesretna cura nažalost stradala, ja sam u to vrijeme bio zamjenik ravnatelja Hrvatske policije. Nakon te dojave, nakon tog događaja pokrenuta je sveobuhvatna akcija, angažirani su svi resursi policijski koji su nam stavili na raspolaganju. I ja sam tada odlučio svojim neposrednim suradnicima otići do obitelji od pokojne Antonije. Tada još nismo znali, bila je nestala. Da li je pokojna? Dakle, otišli smo kod Antonije i onda kad dođete u tu obitelj koja je opterećena bolestima članova obitelji, kad žive u jednim neljudskim uvjetima, neprimjerenim čovjeku, onda jednostavno čovjeka to pogodi. Onda sam rekao sam sebi, idemo napraviti sve što je u našoj moći da zaista pronađemo tu djevojku, daj Bože živo, ali nažalost kasnije se pokazalo da nažalost je pronađena mrtva. I zaista smo poduzeli sve mjere i sve aktivnosti da dođemo do počinitelja, a i do Antonija, nažalost ona je pokojna. Angažirali smo sve resurse policijske, angažirali smo vojne snage Hrvatske vojske, čak i slovenske vojske sa određenim tehničkim pomagalima. Intenzivna je međunarodna suradnja bila policijska sa policajcima iz BiH i po otkriću Paravinje u BiH, odnosno u Banja Luci, tada me nazvao direktor Banja Lučke policije, odnosno direktor policije, i rekao mi da su ga uhitili i da bi bilo dobro da dođem. Dolaskom tamo, oni su s njime razgovarali, nije htio ništa priznat. Nakon toga ja sam obavio jedan razgovor s njime koji je trajao nekih pola sata.
Ne mogu vam sad govoriti o načinu razgovora, kako je taj razgovor tekao, ali u konačnici on je priznao počinjenje djela. A kako je tekao? I svim legitimnim policijskim metodama došao sam do saznanja i došao sam do njegovog neposrednog priznanja. I on je priznao, opisao mi je kompletno kako je to teklo. Ono što sam u prvom trenutku i sumnjao, kasnije se pokazalo da je to bilo i u pravu, nije nam htio odati mjesto gdje je odbacio leš pokojne Antonije, ali imate priznanje počinitelja, monstruma, da je ubio djevojku, da je pokušao silovanje, iako smo mi kasnije utvrdili svim izvidima ipak silovanje izvršio. Dakle, imate priznanje, morate provjeriti sve njegove navode, imate priznanje da je bacio tijelo u jezero, dolazite na mjesto događaja po skici gdje je on to nacrtao, imate ogromno jezero, kako ćete istražiti da li je tijelo bačeno, ronioci, vojni, policijski i specijalci i vojni i policijski imaju urone, toliko je džepova u tom jezeru koji su napunjeni smećem da jednostavno nisu mogli istražiti te džepove. Na osnovu njihovih izjava, na osnovu njihovih prijedloga sam došao do zaključka, odnosno došao je taj tim do zaključka da moramo isušiti jezero. Samo zato je isušivano jezero da bi mogli pregledati te džepove, a ne da izložimo ronioce, specijalce, vojne i policijske pogibelji s ciljem pronalaska tijela. Ono što sam i tada rekao kolegama, vašim novinarima, a i sada tvrdim hrvatskoj javnosti, da je, ne daj Bože, netko od mojih bližnjih nastradao. Zaista ne znam što bi policija još mogla poduzeti, a da nismo poduzeli za slučaj nestanka Antonije Bilića. Gospodine Brkić, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za točno dva dana sa još nekoliko zanimljivih tema i jednim vrlo, vrlo zanimljivim gostom. Doviđenja.